Ok, startno je klasično mjesto gdje je uvijek na Klenovici, tu ravno i odmah desno, znači nemate niti 30 metara za neki filter, tako da start mora biti dobar. I odmah idemo u singlicu, ali nema veze, to je samo zimska liga, tako da sve je ok. Ali odmah malo jače, mada sam vidio da odmah je neko tu napred na stazi. Poleden zrak. Znači dišni putevi feku otpadnoću. Amater. Amater. Jepa.
Nadam se nije neko šta popala ispod toga. Idemo vidjeti. Znači što? Neko je već bio. Znači jučer smo bili u pregledu ovoga. Vidim da je danas neko to već, a vjerojatno ide, pravo ide, počistio ovo. Sad je jedan dugi speš. Samo dole. Ma, ovu stazu ja ne bih etio da spuho lišće, jer na konkretno ovoj našoj zemlji puno više gripa imaš kad je lišće, nema to je čisto. Dakle, ako bude mokro i ako maknemo lišće, biti kaos. Sad ovo će biti nešto novoga. Da. Pozdrav. Sve okej, hvala.
Kaže, nije toliko tehnički, ali ga pojavljati uvjetačno, ako ćeš paziti jako. I sve više od dva uvjeren ti kameni. Gume su mi isto ko kamen. Malo prostiže, malo pre... I to je to. Sad biti ide samo ovako do finiša. To će biti zadno. Ako se budeš žanje slično za mjesto. Bojo. Bojko! I gotovo. Dobar dan. Novi imidž.